Evo je, 5 sati je odzvonilo, pa možemo početi. Bože Milošu, ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izazvali nas sa zla. Djela naša milošću svojom priteci, gospodine, i pomoću prati, da svako naše djelo s tobom započne i započete da se s tobom dovrši po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Slava Kristu, gospodinu našemu, koji se proslavio u svetom Jeronimu, i Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Peter, evo nemo vam podijeliti. Srdačno vas pozdravljam, sve članovi, članice, goste, prijatelje našeg Hrvatskog književnog društva. Evo, na novoj našoj književnoj večeri, četvrtkom, u ovoj našoj odličkoj godini. Danas će možda biti malo dosadnije, samo da ja sam, ljepši uvijek kad su dvojica, ona je dinamika malo, bar u nekom razgovoru. A evo, nekako smo najavili da bismo u ovoj našoj objetničkoj godini se malo više posvetili svojoj vlastitoj prošlosti i da bismo si ju malo posvijestili i upoznali zapravo tu slavnu prošlost od 150 godina našeg društva. Svojedobni urednik svetojeronimskih knjiga Ferdo Rožić održao je na drugom Hrvatskom katoličkom kongresu u Ljubljani godine 1913. predavanje pod naslovom Hrvatska pučka knjiga i društvo svetog Jeronima. Na početku je svoga predavanja izrekao znamenitu rečenicu. Osnutkom, dakle, društva svetog Jeronima nastade nova epoha u kulturnom životu hrvatskog naroda. To je snažna tvrdnja. Te su istine svjesni oni koji poznaju kulturnu povijest hrvatskoga naroda. A Rožiću je ona bila poznata. O njoj govori u tom predavanju. Osnutkom društva našega godine 1868. započe, kaže on, u nas rak kakvoga do sada nije vidjela sva naša starina. U tom predavanju iz 1913. kaže dalje, tečajem dosadašnjega svoga života izdalo je društvo preko 180 različitih edicija u više milijuna primjeraka, a sve to po promišljenoj osnovi da u valjanoj formi diže moralnu i intelektualnu snagu našega naroda. Dakle, to je bilo stanje, to je bio uspjeh našega društva nakon 45 godina njegova postojanja i rada. Ono je u tih 45 godina objavilo 180 različitih knjiga i knjižica. Danas bismo rekli uglavnom za te knjige, knjižice, da su to brošure. To su maloga oblika, maloga obima. Nakon predavanja toga u Ljubljani 1913. razvila se rasprava, a na kraju su usvojene 4 odluke iliti rezolucije koje u cijelosti slove ovako. Slovensko-hrvatski katolički zbor, skupljen dana 26. kolovoza 1913. u Ljubljani, preporučuje svim Hrvatima, katolicima i njihovim organizacijama književno društvo svetoga Jeronima u Zagrebu kao prvo, najstarije i najveće pučko književno te uopće prosvjetno hrvatsko društvo jasnoga katoličkog pravca, koje si je za 45 godina opstanka steklo najveći zasluga za vjerski, narodni, prosvjetni i gospodarski napredak hrvatskog naroda. Drugo, isti zbor preporučuje i ovom prigodom osnivanje izrazito katoličkih prosvjetnih društava u hrvatskom narodu, koja neka budu središtem agitacije za širenje i razumijevanje svetojeroninskih knjiga. Društvu se pak svetoga Jeronima preporuča da im osobito kod njihova osnutka dolazi u susret potporom i knjigama.
Naime, neki su u toj raspravi preporučali da se u mjestima, župama, gradovima osnuju posebne čitaonice svetojeronimskih izdanja, onda to nije bilo prihvaćeno. Su rekli da postoje već takve neke udruge, ali onda su evo na ovaj način preporučili suradnju, a i na taj način da te već postojeće udruge promiču izdanja Svetoga Jeronima. Treća odluka ili rezolucija je: nadalje, isti zbor svjetuje društvu Svetoga Jeronima da uz pomoć priznatih katoličkih književnika sastavi svoj književni nacrt koji se neka obazire na aktualne potrebe hrvatskog naroda. I četvrta, umoljava se hrvatski episkopat da naredi svome svećenstvu da svake godine javno u crkvi pouči vjerni narod o naravi i svrsi društva Svetoga Jeronima, te ga pozove da se što brojnije upiše u društvo, a gospoda župnici sami da sabiru nove članove. Evo, to je svakako vrlo značajan događaj upisan u zborniku radova predavanja toga hrvatsko-slovenskog zbora, katoličkog zbora koji se održao 1913. u Ljubljani. I on je imao nekoga utjecaja, vidjet ćemo to po daljem razvoju, da se neki pomak dogodio. S obzirom na poznati taj daljnji razvoj rada našeg društva, ove su odluke imale odjeka u hrvatskom narodu, doduše s malim odmakom, jer neposredno nakon toga izbio rat, a kad je rat, onda baš nema puno plodova takve vrste. Popis svih knjiga našeg društva objavljenih od početaka, to jest od 1869. do godine 1931. imamo u Jeronimskoj knjizi pod brojem 348 koji je objavljen upravo te 1931. Tu je popisano sveukupno 355 knjižnih naslova. Vidimo od 13. do 31. veliki skok, dakle od 180 na 355. Zapravo popisani su i časopisi, ali ne pojedinačni brojevi, niti svesci, već cijelo godište. Recimo časopis Obitelj dobila jedan broj, a tu imamo 12 brojeva unutra. Dakle, to kad su vezani, to je bila jedna knjiga. Daljni popis sadrži knjige u prvih 100 godina, od 1869. do 1969. To je onaj poznati popis Josipa Buturca u knjizi Povijesti našega društva iz 1969. U tom popisu knjige nisu naznačene rednim brojima, pa ih treba, ako čovjek hoće vidjeti o čem se radi, pobrojiti. I upravo sam ja to pobrojio i sad ovdje imamo taj jedan prikaz. Brojčani prikaz, evo, od godine do godine, 1869. do 1969. koliko je koje godine objavljeno knjiga. Od 1969. prije dva tjedna smo čuli kako se kako je prva knjiga onoga Mijata Stojanovića iz 1869. Pijanac. Nakon te knjige uslijedilo je razdoblje da su se godišnje objavljivale tri ili četiri knjige. Do 1881. godine, vidite tu točno, u prvom desetljeću, zapravo ovo je jako zbijeno, svaki zarez označava jednu godinu, a samo su neke napisane, tako da možete vidjeti. 869, 70, 71 nije napisana, pa 72 je napisana, 73, 74 nije napisana, ali je crtica njezina tu, u svakom slučaju. Tako da je do 81. dakle, 3 do 4 knjige su se godišnje objavljivale. Pet knjiga prvi je puta objavljeno godine 1882. Dakle, nakon 13 godina, pet knjiga godišnje. Izmjenično 4 ili 5 knjiga objavljivano je sve do godine 1906. Nije prelazila godišnji broj knjiga 5 do 1906. Dakle, prvi put je
6 knjiga u jednoj godini objavljeno godine 1907. 4, 5 ili 6 knjiga objavljivano je do godine 1918. Dakle, maksimalno 6 knjiga do 18. godine. Nikad se nije prelazilo taj broj. Tada je nastao mali zastoj, to što vidite, 18. i 19. godinu, 19. i 20. zapravo godinu, objavljena je samo jedna knjiga godišnje i to je Danica, ništa drugo osim Danice nije objavljeno. Godine 1923. su objavljene 3 knjige, godine 22. 2 knjige, 23. 5, kao i 24. da bi godine 25. prvi put bilo objavljeno 8 knjiga. To je opet, dakle, jedan skok se dogodio 23. godine. 25. godine zapravo. Evo, s tom godinom započinje i zlatno razdoblje svetojeronimskog nakladništva koje traje do 1944. godine. Kad poznamo povijest našega društva, onda nam je jasno, tada su se tu okupila dva jaka imena, urednik Josip Andrić, evo tu je njegova bista, i ravnatelj Velimir Deželić mlađi. Ravnatelj koji je skrbio da se osiguraju sredstva i ekspedit. Dakle, osigura da se te knjige šalju po terenu, a znamo, to nam je rekao naš Paško, 1928. je bilo koliko 50.000 članova, koliko se to tada širilo. Dakle, ta dva imena su zaslužna da je to upravo to zlatno razdoblje. I to vidimo po ovome pregledu. Taj veliki skok do 34 knjiga, dakle, se objavio. To je veliki skok tu. A broj knjiga koliko se pisao? Veliki se broj knjiga, dobro, neke su se od 1000 knjiga, ali i po 10.000 i recimo Danica se i po 50.000 primjeraka tiskao. To su velike naklade za današnje naše poimanje, nezamislivo zapravo. E, nakon 44. nastupa veliki pad. Evo, mi svakako vidimo to razdoblje 41. do 45. kao neko posebno razdoblje. U našem društvu je to jedan kontinuitet do 44. 41. se ništa nije dogodilo negativno u izdavaštvu našem, nego trajalo do 44. dok nije došao prevrat. S prevratom se je tu veliki zastoj, pad se dogodio. 45. se tiskala samo jedna knjiga i to opet samo Danica. Premda je, dakle, 46. naše društvo bilo na kratko ukinuto, da bi onda ipak bilo priznato pod novim imenom Svetoga Čigla i Metoda. I tada je Pavao Lončar, koji je bio u tadašnjoj vlasti prihvatljiv, preuzeo kormilo i on se zauzeo za opstanak. Naše društvo u narednih 5-6 godina ipak, bar prema ovim brojčanim pokazateljima, ima neku nakladu, ali je to u odnosu na prethodno razdoblje vrlo siromašno. Tad su se objavljivali katekizmi, molitvenici i od časopisa Gore srca. To je jedini časopis koji je od 46. do 52. izlazio i koji ga objavljivalo naše društvo. To je list, dvolist, jedan veliki novinski format. Tako da je, evo, tu se, evo, u tom petorječju poslije rata nešto je događalo, ali onda je tada potpuni pad. To je vjerojatno imalo odjeka i onaj, dakle, Stepinčev izgon nakon njegovog imenovanja kardinalom iz javnog života. Tada je katolički bogoslov njemu je oduzeta pravo javnosti, gimnazijama oduzeto pravo javnosti, tako da se jednostavno nije moglo normalno disati niti raditi. U tom daljem razdoblju, zapravo do Drugoga Vatikanskog sabora, tu ima nekoliko tih izdanja, a to su recimo jedne godine samo zidni kalendar, ništa drugo. Čak nismo mogli 12 godina objavljivati niti Danicu, jer su nju prisvojila ona udruga katoličkih svećenika Socijalističke Republike Hrvatske, to je ono tzv. Staleško društvo koje je surađivalo s vlašću.
protiv vlastite hijerarhije. Tako da 12 godina nismo mogli objavljivati da bismo tek poslije pod drugim imenom počeli 65. objavljivati kalendar kao katolički godišnjak. No onda dolazi dakle vrijeme drugoga Vatikanskog sabora gdje se ponovo nešto jako budi. Dobro, to je vrijeme u ovom općem političkom i crkveno-državnom odnosu novost jer se tada potpisao protokol suradnje između Vatikana i to je Svete Stolice i tadašnje države, pa se mogu disati i potica koji je dao drugi Vatikanski koncil, tako da vidite 68. godine imamo rekordnu godinu, tada je objavljeno 37 različitih naslova. To je rekord u ovih prvih 100 godina. Ali to su, da ne bi bili u zabludi, ne radi se ovako debelim knjigama, nego recimo ovakvim knjižicama, dakle brošuricama. To su razno radni i saborski i poslije saborski dokumenti ili isprave koje su bili tada aktualni ili neki komentari itd. Ali u svakom slučaju, ovo statistički to je vrlo zanimljivo, dakle da unatoč onom zlatnom razdoblju između dva rata i do kraja rata maksimum smo dosegli 68. godine, a poslije toga opet nikada takav maksimum nije dogodio. Taj grafikon sam vam prikazao na temelju te knjige Josipa Butuca jer je on tamo pobrojao sve knjige u prvih 100 godina. Nažalost, još uvijek nemamo izrađen popis svih knjiga ovih daljnjih 50 godina, to ćemo valjda imati unutar ove godine, tako da ćemo moći nastaviti i vidjeti o čemu se radi. Evo, sada bih vam želio malo prikazati konkretna neka izdanja koja su se to događala, koja smo proizvodili i izdavali tijekom tih 150 godina. U svakom slučaju, zanimljivo je to da sva naša izdanja u tih prvih, zapravo u jednom dijelu toga prvih 100 godina su jedinstveno obilježene brojčanim nizom. To je takozvana jeronimska knjižnica. Zapravo nije bio knjižni niz ili biblioteka nije bila jedinstveno nazivana. Tako imamo recimo ovdje vidite u tim starijim knjigama, recimo ovo je starija, ovdje piše pučka knjižnica izdavana društvom svetojeronimskim, na lijevoj strani tako piše. To je zapravo knjižni niz ili ono što danas kažu biblioteka pod tom i tom bibliotekom. I onda imamo tu knjiga, ovo je 112. knjiga u tom knjižnom, jedinstvenom knjižnom nizu. Tu su, kažem, i časopisi se brojali kao godišta i knjige velike, male itd. Ali sam naziv toga knjižnog niza nije bio ujednačen. Tako da imamo naslov, recimo, pučka knjižnica izdavana društvom svetojeronimskim, pučka knjižnica izdavana od društva svetojeronimskoga, zabavna knjižnica izdavana od društva svetog Jeronima. Vidimo, zbog sadržaja same knjige se malo dakle, tu modificiralo, ali isti brojčani niz tekao. Ili pak onda malo kasnije, 1923. godinom dolazi naslov Jeronimska pučka knjižnica ili samo Jeronimska knjižnica ili pak samo Jeronimska knjiga. Kad je ovo Jeronimska knjiga, onda samo još iza toga sjedio broj, a kad je bila Jeronimska knjižnica, onda je zarečka knjiga ta i ta bila. I onda i još jedna varijanta bila Jeronimsko izdavanje jednostavno. A bilo je i nekih tih knjižica bez toga naslova, valjda čistim prevedom nisu napisali, ali se u tim popisima računa dalo je se broj, tako da se u ukupnom broju zna kamo ta knjiga spada. Takvih knjiga, mislim, evo, možemo navesti samo nekoliko tih imena, Franjo Iveković je puno tih knjiga, recimo životopisi svetaca za svaki mjesec, recimo 12 knjiga je objavio 80. i 90. godina 19. stoljeća. Fran Binički je bio naš pisac čije su se knjige objavljivale. Zanimljivo, evo ovdje imamo jednu od trilogije Petra Grgeca, Tokovi su grmjeli.
još dvije knjige toga su Krvava služba i U paklenom trokutu. Naime, on je bio sudionik prvoga, to jest velikoga rata, prvoga svjetskog rata i borio se na Sočanskoj bojišnici. On tu pisuje kako se topovi čuli čak u Zagrebu, sad da li je da je to tako jako grmilo, kad su bile jake borbe. Ali zanimljivo, evo, on je te tri knjige objavio kada? 40. i 41. na početku praktički novoga rata, ali to su bila njegova sjećanja. Tu isto imamo, to je uglavnom ovako bilo, to nije zaglavlje, nego tu se pisalo Jeronimska knjižnica, uređuje dr. Josip Andrić, izdaje Hrvatsko knjižno društvo Svetog Jeronima, knjiga 603. Evo, 603. je to tada bila. U to vrijeme, naime, gledajući baš taj segment knjižne nizove, ja sam podijelio povijest našeg društva na tri dijela. Prvi dio je od 1869. do 1944. Drugo razdoblje od 1945. do 1964. I treće razdoblje od 1965. do danas. U tom prvom razdoblju, kad imamo tu glavnu, pučku ili jeronimsku knjižnicu, imamo još dodatne neke knjižne nizove, kao što su knjižnica dobrih romana, tu evo, neka imena, to su prijevodi, bili Hubert Kraft Strahvic, roman jednog kapelana, Hendrik Sinkijević, Ognjem i mačem, Hendrik Sinkijević, Potop, Četiri sveska, Ignac Horvat, Gradišćanke, Velimir Dežri, Stari, Prokleti grad, misli se na Medvjegrad, Julije Cajer, Majer Vrt, Antun Matasović, Za kruh svagdaš i tako dalje. Dakle, te neke knjige su bile obilježene takvim knjižnim nizom, ali uz taj knjižni niz svakako je bio naveden i knjižni niz Jeronimska knjižnica, tako da je imala dva knjižna niza i dva brojčana niza. Unatoč toga što je dakle bila zasebno obilježena, ona se isto brojala kao Jeronimska knjižnica knjiga. Onda još jedna još jedan dodatni knjižni niz je knjižnica općeg znanja. To je recimo Petar Grgec počeo objavljivati zbornik Selo i grad 31. 2. i 3. jedno 5 svezaka je objavio, to su bili almanasi u ondašnjem smislu, gdje mnoge ljude okupio tu i objavljivali su i prozne i pjesničke uratke svoje. I još jedan knjižni niz koji se tu pojavljuje jest Društvena pozornica. Evo imam ovdje jednu takvu. Bilo je vrlo, 30. godina je bilo vrlo aktualna ta amaterska pozornica, gluma. Dakle, amateri su puno glumili i onda su objavljivali te knjižice. Evo, tu imamo Društvena pozornica, svezak 6. A opet i unutra piše, evo tu piše Jeronimska knjiga 382. I još jedna specifičnost tog prvog razdoblja je takozvano Jeronimsko svjetlo. Vidite, to je ova jedna mali format, tanka knjižica. Ovo Jeronimsko svjetlo, evo tu gore vam piše Jeronimsko svjetlo, tu je naslov knjižice Svijet traži vođe, jedan dinar. Naime, o čem se radilo? S obzirom da je bila veliki ekspedit, puno je trebalo to slati, poštarina je bila tada i također skupa, a i tada se poštarina razlikovala kao i danas, jedna je bila za časopise, a druga je bila za knjige. Pa su onda izmislili taj međuformat neki, da to nazovu časopis, premda su to male knjižice. Jednostavno su tu na drugoj stranici napisali te neke bibliografske podatke da je kao mjesečnik za pouku i prosvjetu broj 3 i tako dalje. Tako se onda to slalo ljudima kao tiskanica, kao časopis i to onda jeftinije je došlo, jer sama je cijena knjižice 1 dinar, možda poštarina je možda toliko došla, tako da trebalo je nekako onda to mi doskočiti.
Ali to su vrlo zanimljive prikladne stvari koje je čovjek, svaki čovjek mogao vrlo lagano pročitati. To nisu ovakve debele knjige gdje čovjek treba se dobro zaletiti da krene to uopće čitati. Ovo je svako mogao u nekom dakle, besposličarenju krenuti čitati, za čašu pročita i dobi neku spoznaju, neku vrijednost i tako dalje. Žrtva svete mise, obitelj bez djece, svijet traži vođe, apostol Hrvatske, to je Nikola Tavelić, i Hrvatski sabor i on križevački i tako dalje. Tako da već i po tome, po grafičkom izgledu, vidi se ovo jeronimsko svjetlo je neujednačeno napisano, svakako napisano, po tome se vidi da su to zapravo monografska dijela sama za sebe, i tako se to citira prema ovome, a ovo je nekako neki kompromis. Evo to je dakle, a i to jeronimsko svjetlo se isto računalo kao jeronimska knjižica, imala svoj broj. Drugo razdoblje jest od 45. do 64. To je, kao što smo vidjeli, sušno razdoblje. Nije bilo više ni na jednoj knjizi oznake knjižnog niza, jeronimske knjižnice ili jeronimsko izdanje ili bilo kako slično, jer tada su se objavljivali samo molitvenici, katekizmi, molitvenik naš Kruh nebeski, s time da se čak jedno dva izdanja nisu se tiskala nigdje u Hrvatskoj, nego ih je tiskao štampa Srbobran, čini mi se. Moja mama ima molitvenik iz 64. Tiskara štampa Srbobran negdje u Beogradu i tako dalje. I to u zajedništvu sa Beogradskom nadbiskupijom, jer jednostavno se tako štivo nije moglo u Hrvatskoj tiskati. Tu je onaj molitvenik Ferdo Heffler i Eugen Kornfajt i naša Danica, s time da je Danica išla do 50, do koje, dakle Danica do 52. je išla, a onda je bila stanka, tiskalo se samo zidni kalendar, da bi se počeo onda objavljivati katolički godišnjak do 71. godine. Onda se ona udruga svećeničkih udruženjaša odrekla svoga naziva Danica, i onda smo mi ponovo mogli sa 72. koristiti taj naziv. Ali evo, vidite, Danica ima različite te oblike, formate, ovo 20. godina, tu imamo ovu našu sliku, tada je sve dakle bilo crno-bijelo sa nekim nijansama, i tako, ovo je taj posebni, današnju Danicu svi znamo kako ide. No, treće razdoblje koje sam ja tako prema ovom grafikonu nekako označio od 1965. do danas obiluje raznim knjižnim nizovima. Ja sam ih uspio pobrojati čak 20. Dakle, već 65. sa koncilom tu se događa buđenje i među prvim knjižnim nizom jest niz pjesme. Tu imamo Antu Jakšića, Pjesme o sinu čovječem, August Džarmati, Na putovima vječnosti, Đuro Sudeta, Molitve, Tom Smerdel, Moji psalmi, Joja Ricov, Marabunta, Petar Grgec, Vijek u djetinstvo i tako dalje. Evo da vam pobrojem samo te knjižne nizove, već se po tome vidi raznolikost izdavačkoga zahvata i sadržajnih. Recimo, to je u novije vrijeme Dijalog. 2009. recimo knjiga Edith Stein je objavljena iz života jedne židovske obitelji u tom knjižnom nizu. To je jedina knjiga u tom knjižnom nizu do sad objavljena. Knjižni niz Dokumenti. To je već 67. otvoren i tu su recimo Populorum Progressio. To je poznata ona Pavla VI. Okružnica koji je napisao nakon što se vratio iz posjeta Ujedinjenim narodima kad je održao svoj govor, gdje je rekao drugo ime za mir je razvoj ili razvitak. Ne. To je bilo vrijeme nestajanja kolonijalnih sila, dakle kolonijalne zemlje su se oslobodile, osamostalile.
I sad kad sam to čitao malo u zadnjem poglavlju, ostao sam malo zatečen, papa kaže, poziva svjetske vođe kako bi trebalo što prije osnovati jednu svjetsku vladu. Svjetsku vladu tada, e sad. Što je on tada mislio, što danas svjetska vlada znači, on je svakako tada mislio, barem to je sigurno da je mislio da se pomogne tim nedavnim kolonijalnim zemljama, da se to gospodarstvo malo izjednači i tako dalje. Evo, svakako to je malo čudno pročitati, ali evo. Tu imamo dakle razno razne te male saborske dokumente, recimo Gaudium et Spes, Humane Vitae, također to je jedna okružnica koja je pobudila veliko zanimanje o ispravnoj regulaciji poroda iz 68. Dakle, to su te knjižice koje su izdane u tom knjižnom nizu, dokumenti. Taj knjižni niz je nastao živjeti u istoimenom naslovu kršćanske sadašnjosti. Mi smo objavljivali neka izdanja koja, kad se kršćanska sadašnjost 68. osamostalila, preuzela i nastavila to raditi. Novi knjižni niz je džepna knjiga, recimo recimo to poluklodelna vještenje, to su takve džepna knjiga, ovo je broj 1 njezina, poluklodel razljiva podneva, Graham Greene, svršetak ljubavne priče itd. Dosta je knjiga izišlo u tom knjižnom nizu. Zatim imamo knjižni niz eseji i članci, Ljubomir Maraković je u tom nizu objavio svoje eseje o Petru Preradoviću. Knjižni niz Identitet, to je novega doba iz 2012. i objavljena je samo jedna knjiga u tom knjižnom nizu i to je knjiga Ivana Armande, Istaknuti hrvatski dominikanci. Onda imamo isto iz novijeg razdoblja knjižni niz Kontinuitet, Radovan Grgec je u njemu objavio Ocijevi kršćanske kulture, Luka Perinić iz Moje ladice, imamo i tu na stolu i tako. Zatim imamo iz onih vatikanskih razdoblja knjižni niz Lipa, gdje je Maras Šveleda Miršek objavila priče za Sveu i Karen, Antica Juras Ljubić, Zgode i nezgode Cipliča Njuškalića, koja je lani ili predlani ponovno objavljena, ali u nakladi same te obitelji, Ivo Valentović, Dječak i limena truba, Rajmon Kupareo, Čežnja za zavičaj i tako dalje. Pa sve su to svakako poznata imena, poznata su imena o suradnji s našim društvom. Imamo također jedan knjižni niz Mala scena, to je recimo ova knjiga je u tom knjižnom nizu, tu kao što su 30. godina objavljiva dosta takvih dramskih dijela, tako je i 70. i 80. godine zahvaljujući ovome Rabadanu, Vojmilu Rabadanu, on je bio vrlo aktivan kazališni radnik i bio urednik tih izdanja, tako da je dosta takvih dramskih dijela objavljeno u tom knjižnom nizu Mala scena. Imamo knjižni niz Nekad i sad, recimo u njemu su objavljene manje knjižice Damira Mudrinjaka, Maksimir Nekad i sad, Miroslava Čorkovića, Hrvoje Vukčić i Hrvatinić. Imamo knjižni niz Nova imena, u kojem je samo jedna knjiga objavljena do sada, i to knjiga Viktorije Krem, stihozbirka Za njiha na svijest, to je čir naše gospođe Krem, koja je, eto, zagrijeva tu nije bila, ali često se pojavljuje. Imamo također knjižni niz Novi vidici, to je iz vremena Vatikanskog sabora, gdje se dosta prevodilo iz francuskog govornog područja. Naš Grgec je dakle bio vješt u francuskom jeziku, pa je puno koristio taj izvor. Recimo Ferdinand Klosterman, Teza o laicima, Jean-Claude Barrault, Vjera jednog poganina, Jean Danielu, Osporavanje svjedočenja, Radovan Grgec, Novo i staro, Jean Guiton, Katolicizam i tako dalje. Imamo iz novijega razdoblja, iz sad 10 godina, novi knjižni niz Onkraj,
jednostavno on kraj. Recimo Evelyn Underhill, Mistični put, dvije su knjige zapravo objavljene u tom knjižnom nizu. Za knjižni niz pjesme sam to već rekao. Imamo, osim pjesme, imamo sad iz novih razdoblja opet knjižni niz poezija. Valjda su ljudi zaboravili da smo 70. godina imali knjižni niz pjesme, a 95. evo pojavio se knjižni niz poezija. Gojko Polegubić objavio pod tim nizom stihozbirku Makovi. Imamo još jedan knjižni niz, prosjeci, ne prosjaci, nego prosjeci, prosjeći, dakle pregledi neki, što li to. Anton Zakarija tu objavljuje od Želimira, Zelimira do Zvonimira. Imamo knjižni niz romani, unutar kojega Ante Jakšić objavljuje Neugasivi plamen, Georges Bernard Nos, Dnevnik jednog seoskog župnika, Milutin Bajer, Medvegradski jastrebovi, Stjepan Đalto, Gladne i nemirne godine i druge. Evo, sad za vrijeme ove uprave Svetojeronimskog društva, mi smo se vratili na stari ili slično, na neko slično ime starog knjižnog niza, tako da današnje knjige mi obilježavamo jednostavno nazivom zajedničkim Svetojeronimska knjižnica. Recimo Stanko Rozga Ivan Akademija, Jelka Pavišić, sve će biti dobro, Tatinčice i tako dalje. Tad je bila ono, do rata je bila samo Jeronimska knjižnica, sad smo mi ovaj puni naziv dali, Svetojeronimska knjižnica. Doduše ne brojimo, ne dodajemo brojeve sada, to ćemo moći i retrogradno i stvarno u knjizi napisati, tek kad stvarno sve pobrojimo pa ćemo onda ustanoviti i sve ove knjige iz ovih različitih knjižnih nizova, pa ćemo valjda ustanoviti cjeloviti broj. Osim toga još vidite, idem po abecedi, ima jedan knjižni niz Svjetlo života, zatim Sveci i svetišta, to je isto iz novijeg razdoblja, to uglavnom je uređivao Marko Zefić koji sada ima svoju knjižaru u vlastitu Svetog Antuna. Ima jedan knjižni niz Zlatno pero, tu su romani, recimo Ben Hur, Ružari, Šenojina kletva, Sinkijević, Quo Vadis i tako dalje. To je pretisak onoga što je bilo između dva rata već objavljeno tada kao Jeronimska knjižnica. I konačno imamo zadnji knjižni niz od ovih 20 knjižnih nizova iz ovoga zadnjega razdoblja, to je Žetva, jednostavno se zove tako. Ante Jakšić, Povratak u djetinjstvo, Stjepan Krčmar U zrcalu. Evo, to je Stjepana Krčmara, ovdje ga imamo na slici tamo, on je bio i urednik i ravnatelj našeg društva. Maraš Velga, Miršek, Legende, Stjepan Đalto, Selo Svađalovo i tako dalje. Osim toga, osim tih 20 knjižnih nizova, puno je knjiga objavljeno i izvan bilo kojega knjižnog niza. Jednostavno ništa nije navedeno. Opet osim toga i molitvenici su zapravo neka svoja skupina i katekizmi opet neka svoja skupina jer ima puno izdanja tih molitvenika i katekizama. Evo, to je što se tiče knjiga, a sad bi još samo par riječi rekao o časopisima koje je objavljivalo naše društvo. U Smotri Marović objavljen je godine 2013. članak o zagrebačkim vjerskim časopisima, pa su među inim tu pobrani časopisi našeg društva. No, nisu svi, jer pripremajući se za ovo predavanje, naišao sam na još dva časopisa, za koje tada nisam znao, inače, evo recimo da odmah kažem, evo, to je jedan od tih časopisa, ovo je Dlan, vidite, i zove se Dlan. To je, ovo je broj 2 iz 1976. godine, nisam do sad imao stvarno pojma da je naše društvo izdavalo takav časopis, a zamišljen je kao časopis za mlade i tako ima i grafičku neku oblik, mladinački, slobodniji i svakako, ne. To je jedan za kojeg sam do sada doznao, drugi je ovaj Most. Bilten Hrvatskog knjižnog društva Svetog Jeronima, to je interni časopis zapravo koji se objavljivao nakon skupštine pa je slan svim članovima. On je pod tim imenom do 74. izlazio, a nakon od 75. taj isti bilten jednostavno izlazi kao interni bilten Hrvatskog knjižnog društva Svetog Cirila i Metoda, ciklostilom naime izdavan. Ali evo, to je svakako periodika koja ulazi u povijest našeg društva.
Najpoznatiji ovaj časopis nas je svakako Obitelj. Časopis za književni, umjetnički, društveni život. Obitelj je izlazila od 29. do 44. godine. Tu, upravo u tom zlatnom razdoblju našeg doba. Ona je uvijek imala tu neku umjetničku fotografiju i tako. Evo, opće kulturno naobrazbene ovaj, naravi, upravo kao što kaže pod naslov književni, umjetnički, društveni život. Pa evo, svakako da onda nabrojim još neke druge. Vjesnik književnog društva Svetog Jeronima izlazio iz od 1913. do 1918. Hrvatska prosvjeta, također značajan časopis koji nije izvorno naš. Mi smo ga u jedno vrijeme, zapravo 4 godine, preuzeli od Kola hrvatskih književnika, od 27. do 31. smo ga mi objavljivali, onda se opet vratio Kolu hrvatskih književnika. Izdavali smo naš, to je naš vlastiti časopis, Naša Gospa Hrvatska, Ta obitelj je naš vlastiti časopis. Objavili smo dva godišta mladosti koji isto nije naš izvorni, ali smo mi bili nakladnici za 29. do 31. godinu i Malu mladost od 30. do 43. godine. Onda, kao što sam rekao, ovo Jeronimsko svjetlo, to jest, može se shvatiti i kao časopis ili kao knjige unutar tog knjižnog niza. To je izlazilo, to Jeronimsko svjetlo od 33. do 44. godine. Značajan je također prosvjetni list Zlatno klasje, kojega je uređivao ovaj Ferdo Rožić, koji je objavio ovu veliku knjigu na nivi pučke prosvjete. Tu je sabrao sve svoje članke o našem društvu, među ostalim i onaj kojega sam citirao na početku, koji je održao 1913. u Ljubljani. Tako da je to povijest našeg društva, objavljena 1941. godine, vrlo značajna knjiga. Objavili smo 6 godišta, kao što malo prije rekao, Gore srca. To je jedini tiskani vjerski časopis u Zagrebu bio, valjda je u Hrvatskoj, ne znam, uglavnom Zagrebu, odmah u Poraču. Objavili smo 15 godišta Bogoslovske smotre. Naime, Bogoslovsku smotru koja je počela izlaziti 1913. objavljivala je Hrvatska bogoslovska akademija. Izlazila je do 45. tada je morala prekinuti i tako dalje se nije ništa događalo. 63. je oživjela i 63. je počelo naše društvo ju objavljivati do 77. godine. 78. godinu ju je preuzela Kršćanska sadašnjost i ona do dana današnjega izlazi. Kršćanska sadašnjost je nakladnik, kao što smo i mi bili nakladnici, a izdavač je Katolički bogoslovni fakultet. Objavili smo također prva 3 časopisa Sveska. Svesci su časopisi koje je pokrenula ona skupina teologa koje je Šeper okupio da promiču Vatikanski sabor, koja se onda godinu dana nakon toga oblikovala u Kršćansku sadašnjost. Dok nije Kršćanska sadašnjost stala na noge, mi smo objavili te sveske koji dan danas izlaze. To je međunarodni časopis s imenom Komunio, u Hrvatskoj se zove Komunio svesci. Objavili smo evo nekoliko godišta ovoga Mosta i tog internog bultena i tog Lana. Naravno, naš najznačajniji časopis danas je Marulić, koji izlazi od 68. do danas, dakle sad smo već u 51. godini. Svetu Ceciliju smo također objavljivali od 1969. do 2001. Svetu Ceciliju je objavljuje i danas i prije i tada je objavljivao Katolički bogoslovski fakultet, odnosno Institut za crkvenu glazbu, a mi smo bili nakladnici i to i također evo 30 godina. To je Sveta Cecilija s različitim dakle, koricama svojim i koji izlazi i dan danas. Evo ovo je 77. godine, 47. godište bilo. Ovo je 2001. 71. godište. I konačno objavljivali smo i mi, List mladih, svi znamo, to je ona skupina koja je početkom 80-ih zaživjela, organizirali su se studenti. Objavljivali smo ga 10 godina od 81. do 91. godine. Danas on izlazi u vlastitoj, još uvijek izlazi, ne znam zapravo,
Vlasta Turević koga izdaje i tako dalje. I također smo 1992. objavili nekoliko brojeva hrvatskog ogranka Svjetske konferencije religija za mir pod nazivom Mirotvorni izazov. Evo, to su ti časopisi, to je veliki niz časopisa koji su izlazili i koji, Bogu hvala, izlaze. Naravno, na početku nisam tu spomenuo Danicu, jer Danica je svakako tu spada također, jer sam ju već prije naveo. Sve skupa ovo govori, ovi knjižni nizovi i ovi nazivi časopisa o bogatom izdavačkom pothvatu našega društva, koje, ono kako se obično kaže, obvezuje. Obvezuje nas da s Božom pomoću i milošću nastavimo dalje koliko možemo. Mi to radimo sada i u ovoj obljetničkoj godini nastavljamo, imamo kontinuitet onoga što smo prihvatili, to dalje ide i nadamo se da će to tako ići. Evo, zahvaljujem na pozornosti i nadam se da smo nešto dobili, neki pojam o našim nastavništvu. Hvala lijepa. Sad ako netko ima što reći, izvolite. Ovo možete tu poslije vidjeti, čisto malo da vidite. Ova ta izdanja, mi ova sva izdanja imamo ovdje, nažalost naše izdanja su ukoričena jednolično u tvrde korice, a izvorno su, evo, vrlo slikovite, mekane, puno ljepše nego naša tu izdanja arhivska. Tako da sam ja ovo donio iz svoje knjižnice arhivske gore na Kaptolu, nisam koristio ove tu, jer naša su, dakle, ujednačena, ne bi se vidjela. Ovo su stvarno, vidi se ova grafika, tu su uvijek neki crteži i tako dalje. Vidite, tu recimo u lijevi to je predivno bilje, predivno, ono koje za predivo koristi, lan, konoplja i tako dalje. Vidite, osnovne pojave života o biologiji, domaća ljekarna, tu se vidi, zapravo nema područja koje nije naše društvo zahvatilo, tu je enciklopedijsko znanje ono dobno, dakle, o svim područjima se pisalo. Naravno, nisam namjerno sad donosio, tu ima i teologije, i filozofije, i evo tu ima drame, ima eseja, svega ima dakle tu. Sve su. Josipe, izvoli. Što reći nego hvala gospodinu predsjedniku za ovo iscrpno izlaganje koje je koštalo mnogo truda. Lako je to ovako u pola sata nama čuti, što je njega koštalo sigurno mjesece i mjeseci i mnogo sati rada. Nova epoha u kulturnom životu hrvatskog naroda počinje ovog trenutka, možemo reći, bila je 1913. jel tako, ali s nama nema ovoga društva bez ljudi, jel tako. S nama i ja se zahvaljujem, mnogo toga mogu reći u ime svih nas koji smo evo veseli i radosni članovi ovoga društva. Hvala lijepa. Dakle, nova epoha je počela 1868. s našim društvom, a 13. je to konstatirano. Sada. Dobro. Evo. Ja sam iznenađen list mi. Ja sam mislio da je to dao glasno cilo. Tamo je pisao, trebali ste malo to, malo jače o tom reći. Taj list je, u tom listu je pisao Tomislav Madan. Svi smo pisali po pseudonimu. Dubravko Horvatić, dva teksta napisao Javnica, Nemeljulica, Tor, Petra, Gavran i još neki. Mi smo 80, ja sam mislio da to bilo u sastavu Glasa Koncila, Katola, ali sad vidim to, malo su mi zrađali ugod. Mi smo tada bili najjača katolička novina u zemlji, daleko. Nas su pokušali otkriti naše pseudonime, nakon nas je večer mi snajpija, pa Vjesnik, Slobodna Dalmacija, i svi smo pisali po pseudonimu.
Zanimljivo je recimo da nas je prva napala politika beogradska. I stoga mi, onda je bilo uz nas koji smo pisali u mi, bila je mladež, među kojima je bio i Kramarko. Dok sjećam se njega i što često piše o zaboravljenim piscima. Tako da je u smislu od tih novina i časopisa, što je zvalo društvo Svjetog Jeronima, po meni najbitniju ulogu u stvaranju Hrvatske države odigrao mi. Jer tu su bili neki tekstovi koji su zadrili politiku, tako da je onaj prvi, kako bi rekao, idejni, začetni dio stvaranja stranaka izišao je u mi. To je, taj tekst je napisao Vladan poslije onog čuvenog skupa na Plješevici u Lijedićevoj vikendici. Tako da je ta, eto ta novina, to sam htio malo dodati, odigla jednu ulogu u dosta pozitivnom smislu i kulturnom i u smislu političkom, dala je dobar obor u obnovi Hrvatske države. Ante, hvala ti lijepa za taj doprinos, ja te pozivam, a ti si bio dio toga, tako? Ja sam bio tamo i odlačio od onima, pa otkrio me Marinko Jurasić. Marinko, tada je bio komentator u Večernjem listu, Marinko, ali evo, ja te pozivam, ako bi to bi bilo u ovoj našoj obljetničkoj godini, veliki doprinos kada bi bar ti 10 godina što smo mi objavljivali, već to u jugoslavensko razdoblje, da nam opišeš neki članak, da nam to osvijetliš. Evo, to što si sad rekao, da otkriješ, recimo, a sad se danas slobno otkriju ti pseudonima, da vidimo da ne u enciklopediji ne uvedemo neke ljude nepostojeće, da znamo o kom je riječ. Ne znam da li imaš sve primjerke do doma. Imam neke primjerke, ja sam pisao jedan roman u nastavcima i komentare. Zove se Pismo Isusu. I onda je se dogodilo jedna nevjerojatna stvar, kad je taj Marinko napisao komentar u Večernjem listu, onda je prozvao petoricu nas, pet pseudonima. Najčešće je govorio za Tolja. Tolje pjesme su bile O Tolju, Mariju Tolju ili o generalu? General. Mario je to vodio. Da. Mario je to vodio i Kačunko. Da. I još jedan, možda sam završio, koji je bio treći. Tu su nas, znate, žestoko su napadali, tako da je taj Mariko pisao između ostalog za Horvatića, a Horvatić ima pseudonim Trkovaradin. Da treba tog čovjeka koji razara temelje komunizma, udara vlast u jedinstvo, treba dobro propustiti kroz prste i zatvoriti dugo u samicu, to što je pisao samicom. I sad ovdje se nešto što ću vam reći. Kako sam imao su dva pseudonima, za mene kao, ja sam imao pseudonim Tadija, kada sam pisao ta pisma Isusu, taj me tada tako ožegao da je nekako propužio rečenicu zapravo. Oni su, kasnije sam saznao od jednoga koji radi u njihovu službu, da su oni prepoznavali naše pseudonime i to naše pisanje po rečenici ili stih. I svaki pisac ima svoju rečenicu. Tako da sam ja onda živio jedno, sad nije bitno, kad sam došao svoj rodni kraj, u biti neka vrsta hapšenja je bilo, uhićenja, ali dobro izvukao sam se nekako. A na zemlji je bilo kad je poslije toga svega, kad je došla Hrvatska država, mislim, poslije izbora, iza Vjesnikove kuće sjedila Tanja Torbarna i Ivkušić od Dana i taj Jurasić, kako se zove, taj Marinko. Marinko. I oni su pili. Vlastno došao ja i Horvatić. I Horvatić, kako je on njega dobro, mislim, žestoko je njega pisao, a nije znao da je to Horvatić. I onda je dodao, ja sam došao i kaže, dobro, ali ja ću kasniti sve, pićem, ali Jurasić, kad Jurasić, ja ću naći mi dva broja, duplo. I sad, kad su digli čaše, onda je
Dubravko rekao se ovaj pseudonim, jer je očitalo se zapravo. I onda taj Marinko, taj komentator, taj zapravo onda službaš, jer sino se začudio da je to Horvatić. Onda mu je Horvatić objasnio da sam mislio zapravo sjekli svoje rečenice, da tih rečenica ne prepozna, pa smo nekako izbjegavali taj ovaj. U tomu svemu neugodnost je doživio i Ivan Kož, ovaj, od strane policije, a pomalo i Petrač. Pa znate šta, ovaj, možda bi dobro bilo ovaj, da jednom u tom vremenu i o tim ljudima, tripak je na 10-15, bilo biti ljudi kasnije ovaj, koji su imali učešće u Hrvatskoj državi i kulturi. Možda bi dobro bilo jedno napraviti jednu tribinu. Ovaj, hvala lijepo, hvala lijepo na prijedlogu. E, ima li još netko sada? Branimir, izvoli. Ovo je Marinko koji su minje Ditovi, Marinko Grujić. Ne, ovo je drugi, ovo je Marinko. Juras se ne Grujić. Da, je. Ovo je Živovin, da. Branimir, izvoli. Juras je živ. Što je čisto? Još jedan put hvala za ovaj prikaz nakladnika Svetoga Jeronima. I uz već spomenuta pitanja i činjenice o časopisu Mi koje izlazi onda i, dakle, i izvan Društva Svetoga Jeronima. Čini mi se da i ovaj niz Most da je se pojavljivao isto u nekom svjetovnom obliku kao naklada književnika hrvatski. Most, Briš, i ali me u sve to, dakle, zanimljivo da je sad i politička stranka Most. Dakle, preuzeli su to, taj naziv, to ime. Ali u sve to me iznenadilo ugodno da 1913. Hrvatsko-slovenski katolički zbor u Ljubljani, koji je bio jedna vrsta duhovne potpore i pohvale djelatnosti Društva Svetoga Jeronima, što se zapravo bitno razlikuje od daljnjega tijeka hrvatsko-slovenskih odnosa, počevši od Narodnog vijeća u tijeku Prvoga svjetskog rata i one države Slovenaca, Hrvata i Srba koja je trajala samo mjesec dana i vodeće uloge svećenika popa Antuna Korošca, Slovenca, tada i u tijeku ovaj, Kraljevine Jugoslavije nakon ubojstva Radića i ostalih. Dakle, ako učinimo jednu prispodbu prema današnjim odnosima, znamo kakvi su nategnuti politički odnosi zbog slovenskih nasrtaja na hrvatska prava, ali možemo li što zaključiti o današnjim odnosima katoličke crkve u Hrvata i u Slovenaca? Je li stanje dobro, loše, slično onome iz 1913. ili je nekako drugačije? Hvala. Pa, to je dvojako bi se moglo ovaj reći. Mi dademo da smo imali neriješene granice, crkvene granice između Zagrebačke i Mariborske biskupije i riječ je o raskrižju i da je zagrebački nadbiskup Franjo Kuharić bez problema to prepustio 93. i 94. Krambergeru Mariborskom ili Držečnik. Ovaj, na negodovanje neke naše hrvatske strane, ali hijerarhija kao hijerarhija nije vidjela u tome problema. Mi smo tu popustili, ne. U zadnjih 10 godina dogodila su se jedno, 3 zajednička hodočaša. Bilo recimo na Svete Gore u Sloveniju, bilo u Mariju Bisticu i Zagreb i tako dalje. Tako da, dakle, vrh crkve pokazuje tu jednu suradnju i
zajedništvo, dakle, kao crkveno zajedništvo. U tom smislu, ovaj, tu nema problema, tim više kad ima neki problem, jedna strana popusti, druga je ona zadovolja i idemo dalje. Evo, ja bih tako to rekao. Evo, 6 sati, da li ima još netko nešto? Ako nema niko više ništa, ja najavljujem da ćemo se za 3 tjedna, ovdje budući da je Kijelovo za 2 tjedna, susreti i govorit će nam Vilim Karlović, poznati vukovarski branitelj, to će biti svakako zanimljivo, možete se pripremiti na taj način da si pogledate kod Bujanca Bujicu, on je gostovao kod Bujanca, da vidite njegovo duhovno i životno ratno iskustvo, on će nam govoriti biti Kristov vjernik. Evo za 3 tjedna, 7. lipnja. A sada vas pozivam da ostanemo malo ovdje se družiti uz domjena. Hvala lijepa. Je ugašeno? Ugašeno. Petru. Evo što ugasim.